Nišići, 26.6.2006. Povodom izbora visokog dopredsjednika. Stihovi u ovoj pjesmi oslikavaju stanje u jednoj partiji. Svaka sličnost sa strankom za BiH je slučajna. Mobitel zvoni, ja u viziti, redovni pregledi u pčelinjaku. Očaran gledam taj divni sklad, tu organizaciju u matičnjaku. Kao kulturni balkanski bošnjo, snađem se nekako i kažem da. Sa druge strane, čujem glas zvonak. Tajnica se javlja, zove me na sastanak. Sastanak odavno u zraku visi, u Novom Sarajevu, zemlji piramida. Kakav je koncept i dnevni red, pitam ljubazno, bez imalo stida. Rekli su mi, prave se liste, od kadrovske nema ni teksta ni slika. Za drugu tačku, kako stvari stoje, ići će se na izbor do predsjednika. Kakvog do predsjednika kad imamo dva? Pitam u šali. Da nije greška, tajnici tog časa nestade tona. Usput naglasi visokog do predsjednika. U zemlji ratova i piramida, zemlji enormnog privrednog rasta, bit će hendikepirana i Evropska unija bez našeg visokog dopredsjednika. Treba mi savjet, kažem matici, prima personi pčelinjeg društva. Vršimo izbor do predsjednika. Kakvog si mišljenja, kakvog si stava? U mojoj firmi, u mojem društvu, 60.000 radnika radi. Oprosti, molim te, ja nemam vremena za takve gluposti na vašoj estradi. Izvini, sorry, kulturno kažem. Za tvoju organizaciju svaka ti čast. U našem slučaju stvar je ozbiljnija. Bez visokog dopredsjednika nestaće i nas.